Na gradilištima diljem Osijeka sve ih je više, kao i u ugostiteljskim objektima i na brojnim drugim radnim mjestima. I dok smo 2015. samo ispratili veliki migrantski val koji je sreću potražio u zapadnoj Europi, sreća se sve više traži i u Hrvatskoj. Po ovom panelu moja uloga je da mogu pokazati koji su ti ljudi koji žele ostati ovdje u Hrvatskoj, jer nisam ja jedina osoba koji se pokušava integrirati u društvu i već ih ima jako puno kojih ja znam, i malo možda čak i podijeliti svoje osobno iskustvo, koji su ti izazovi s kojima susrećemo svaki dan u integraciji i kako možemo ih možda otkloniti, i dakle dati inače dojam svima kakav je život jednog stranaca ovdje u Hrvatskoj. U Semihovom slučaju sve je započelo prije 6 godina kada je u našoj zemlji boravio u sklopu Erasmus programa. Hrvatsku je zavolio i u njoj odlučio ostati. O svojim iskustvima progovorio je na panelu posvećenom stranim radnicima. Ono o čemu smo danas govorili je zapravo problem integracije novih useljenika. Moja teza je da je zapravo ovo što nam se sad događa jedan od najvećih stres testova na neki način za hrvatsko društvo. Naime, to je jedno posve novo iskustvo za cjelokupno hrvatsko društvo, za institucije. Hrvatsko društvo zapravo nema isporediva iskustva, čak nema ni kapacitete koji na neki način omogućavaju prihvaćanje i integraciju tih osoba, a na kraju krajeva imamo problem i da same institucije i same javne politike uopće zapravo ne otvaraju to pitanje. Pa u Hrvatskoj danas uopće ne postoje javno dostupni podaci o broju stranih radnika, gdje i kako žive, kako provode slobodno vrijeme. Ako ništa drugo, u hrvatskom slučaju se većinom radi o legalnim migrantima. Za sada nemamo, barem u nekom većem broju, naseljavanje i neku stabilizaciju ovdje, nego je to zapravo neka vrsta privremenog rada, privremenog angažmana, gdje se čeka da se ili nešto uštedi, pošalje obiteljima u zemlju porijekla, riješe tamo neke kratkoročni financijski materijalni problemi, i s druge strane da se izradi jedna pozicija da se može otići negdje dalje. Činjenica da smo tek privremena destinacija povlači za sobom dva velika problema. Veće troškove za poslodavce koji stalno moraju tražiti nove radnike, zbog čega posljedično pati i proizvodna efikasnost. Ukratko, odgovor je, alternative trenutno nemamo, odnosno naši poslodavci na ovom tržištu nemaju alternativu, i trenutne politike integracije zapravo i ne postoje, i koliko vidimo u sljedećih godinu i pol se vjerojatno neće ništa ni puno promijeniti. Ali sigurno je da je ovoj radnoj snazi iz trećih zemalja koje dolaze u Hrvatsku, Hrvatska samo privremena zemlja, dakle ovo nije njihovo konačno odredište. Jer Hrvatska nema apsolutno nikakvu integracijsku politiku. U Švedskoj primjerice, to je dugogodišnji program u sklopu kojeg se uči jezik, povijest, kultura, običaj. Stoga ne čudi da smo za stranu radnu snagu poput kolodvora.